Neki od zapovjednika doznali su za optužnicu iz medija. Saznao sam prekič, preko sredstava informiranja. Đanko ne bi komentirao političku dimenziju zahtjeva iz BiH, ali dodaje. Naš poznati proslavljeni pilot Perišin zna se odakle je pogođen i kako je i gdje je okončao. Umjesto onih da se nama ispričaju za to, oni nas tuže. Mene jedino